hvala što ste došli na ovu našu današnju konferenciju za medije, s obzirom da se nalazimo na lokaciji na kojoj jesmo, pretpostavljate o kojoj temi se ovdje radi. Dakle, o pitanju ekološke katastrofe koja se ovdje u Slavoniji dogodila prije dva tjedna. O tome izvještavali, znate to sasvim sigurno bolje nego ja. Ali želim napomenuti samo nekoliko činjenica, situacija koje su se događale u tom periodu, koje smatramo iznimno bitnima. Kako za ono što će se događati u buduće, a tako zapravo za ono najvažnije, a to je sigurnost zdravlja građana i njihovih obitelji. Proizvodnju isključivo za svoje potrebe. To se naravno još uvijek nije dogodilo. Kroz medije čujemo sve i svašta, različite obećanja i optuživanja, međutim ništa konkretno. Mi ćemo zato sutra na sjednici županijske skupštine, iako vladajući nisu našli razlog zašto bi ovu temu uvrstili u dnevni red sjednice, tražiti dopunu dnevnog reda. Ono što želimo su zapravo jasni i konkretni odgovori, rezultati onoga što je do sada napravljeno, svih onih izvida koji su najavljivani, koji možda nisu najavljivani, a struka je procijenila da su nužni za provedbu. Država mogla, lokalna razina mogla građanima izdati preporuke kako postupati po pitanju zdravlja, ali i svih onih nekih drugih stvari, s obzirom da trebamo uzeti u obzir da živimo u poljoprivrednom kraju. Prije se ispričavam za izraz koji ću koristiti, a to je bezobrazno, je postupanje lokalne i državne vlasti. Mi imamo situaciju, nažalost, da imamo dva zaraćena klana, dvije kaste unutar vladajuće stranke koje se očito bore za prevlast unutar svoje stranke prije parlamentarnih izbora. I kao posljedicu imamo žrtve, dakle građane, žitelje Osječko-baranjske županije, koji ne znaju što trebaju činiti po pitanju kontaminacije koja se dogodila. Da nacionalna struktura ne mari niti malo za Slavoniju, i to je činjenica. Očito Andrej Plenković iz svog ureda ili svoje sobe u Zagrebu ne vidi dalje. Pretpostavljam da bi njemu pogled iz Brisela bio nešto draži, međutim i ovaj iz Zagreba je bitno drugačiji od onoga što vidimo mi u Slavoniji. Čovjek je pokazao očitu nebrigu za Slavoniju. Njegov domet kad je Slavonija u pitanju je fiktivan projekt Slavonija da bi uhvatio koji glas za izbore. I od mene hvala što ste danas ovdje. Ovaj požar, ova katastrofa koja se dogodila ovdje na ovom mjestu prije nekoliko dana, prije svega je bitna zbog ugrožavanja zdravlja i sigurnosti ljudi. Zato nam prioritet mora biti sanacija onoga što se tu dogodilo. Kolegica Sanja je govorila nešto prije mene, ja ću dodati samo još jednu stvar. Dim koji ode gore pun je čestica. Te čestice padaju na tlo. To tlo se mora kontrolirati i nadgledati barem godinu dana kako bi bili sigurni da te čestice, između ostalog mikroplastike i ko zna kakvih drugih kancerogenih spojeva, ne završavaju u hrani i vodi koju ljudi konzumiraju. Brine u onoj mjeri u kojoj bi trebalo. Sve se prebacilo na lokalnu samoupravu koja nema niti kapaciteta, niti snaga da se sa ovim problemom nosi. Pogledajte samo primjerice trosku kod Biljana Dolje. Godinama se ne sanira, Hrvatska će zbog toga dobiti kaznu, a zdravlje ljudi koji žive u okolici je ugroženo. I za širu proizvodnju i konačno to opet dolazi na naplatu građanima ove države. Lokalna vlast galamom je htjela zapravo samo sakriti ono za što su oni odgovorni. Odgovorni jesu na svim razinama i očekujemo da će svi odgovorni u lancu snositi posljedice za postupke, za sve ono što su dopustili. Ključno pitanje je je li se ovo moglo spriječiti i može li država naći nove procedure kojima će se popraviti sustav da se ovakve stvari više ne događaju. Sjedimo, nije u stanju riješiti. Nama je potreban potpuno novi pristup brizi o otpadu, da shvatimo da otpad nije nešto što ćemo pobacati na ovaj način iza sebe i praviti se da se s time neće dogoditi ništa. Otpad je nešto s čime treba upravljati, ono što je kvalitetno iskoristiti, a drugo, zbrinuti na siguran način koji neće ugrožiti život i zdravlje građana. Se na Ustavnom sudu, kao što je bila uredba o otpadu prije dvije godine ili ove godine, odluka o zatvaranju odlagališta. I tu koristim priliku da pozovem ministra Filipovića, da ga podsjetim da mu za nekoliko dana, sljedeći tjedan, istječe rok kojeg mu je postavio Ustavni sud da donese novu odluku o zatvaranju odlagališta. U svojem postrojenju, kao i u svakom drugom. Međutim, odgovorna je i inspekcija i druga tijela koja su primjerice dala
dozvolu da se ovdje na ovakav način otpad zbrinjava, iako znam da župan nije bio toga svjestan, županija je dala to odobrenje i bitni su oni koji su trebali kontrolirati da se ovdje sa otpadom koji se tu odlaže postupa na ispravan način i da se rizici smanje. Dakle,